Trebate nešto za veće i površine? Ne, ovako manje. Cijene? A cijene? Dosta velike. Iz Europske unije novac ili vlastiti? Pa iz fondova. Da, iz Europske. Pa nešto se mora dodati. Traktor, kombajn ili? Traktor. Traktor. Sad gledam. Šta je bolje za te pare? Hvala lijepa, ime i prezime ako može. Novaković, Petar Novaković. Iz mjesta? Nika, Gračac. Hvala lijepa. Hvala. Evo Mario, isto znaš da mi se uvijek. Nisam gledao, nisam gledao.